Sekretaru vijeća, prosite da imam kuru za izrade programa rada gradskog vijeća grada Mostara za 2022. godinu. Tomislav Primorac. Danijel Šunić. Mogu sa zadovoljstvom konstatovati da su danas usvojene dvije ključne odluke za grad Mostar, prije svega budžet grada Mostara i odluka o komunalnoj, znači zajednička komunalna potrošnja grada Mostara, i ovo je prvi put, barem koliko se ja sjećam, da se usvaja u ovoj kalendarskoj godini i budžet i zajednička komunalna potrošnja, kako bi se već od januara mjeseca moglo planski pristupiti svim projektima koji su predviđeni i u budžetu i u zajedničkoj komunalnoj potrošnji. A pogotovo zajednička komunalna potrošnja, gdje je do sad praksa bila da se ona usvaja tek negdje u četvrtom ili šestom mjesecu. Ponosan sam na današnju sjednicu i na vijećnike, kako pozicije, tako i pozicije, koji su zaista svi uzeli maksimalno i profesionalno učešće kad je rasprava o budžetu grada Mostara, i naravno da sve ono što je izneseno i predloženo u amandmanima od kako pozicije, tako i opozicije, nije moglo biti zadovoljeno, ali očekujemo da će se rebalans budžeta grada Mostara raditi najvjerojatnije tamo mart-april mjesec, kad budemo imali konačno stanje, završni račun grada Mostara 28. februara, i da će većina ovih amandmana, koji su, moram reći, jako dobri i dobri su prijedlozi tih amandmana, da ćemo ih tada vjerojatno i usvojiti. Šta može gradonačelnik reći koji usvoji po prvi put budžet na vrijeme? Kako reče predsjednik, to nam otvara mogućnost da već od prvog mjeseca krenemo aktivno sa implementacijom projekata, budžetskih stavki, na dobrobit građana grada Mostara. Evo, iskoristit ćemo ovih sad par dana malo se odmoriti i već po novoj godini punom snagom naprijed. Opći dio budžeta je 47,5 miliona maraka, ukupan budžet grada Mostara je 92. To je ono što možda često zbunjuje naše građane, o čemu se radi. Naime, budžet grada Mostara se sastoji od više dijelova, to je opći dio, kapitalni dio i prenešena sredstva iz prošle godine. Tako da nekad nas zavara to da kažemo da imamo budžet 92 miliona maraka, međutim, opći dio budžeta je 47,5, i to je onaj možda, hajmo reći, glavni dio, jer u tom dijelu budžeta se dobrim dijelom nalazi ono što vas možda ponajviše zanima, što je nama bio fokus u gradskoj upravi, a to je između ostalog kultura, zdravstvo, školstvo i sve ono što čini svakodnevne probleme građana grada Mostara.